www.rhzk.hr. U Muzeju krapinskih neandertalaca obilježavaju se dani rođenja poznatog hrvatskog znanstvenika, geologa i paleontologa Dragutina Gorjanovića Krambergera, koji je rođen na današnji dan 25. listopada 1856. godine. Razgovaramo sa voditeljicom muzeja Vlastom Krklec. Dobar vam dan. Dobar dan vama i svim slušateljima Radija Hrvatsko Zagorje Krapina. Eto, upravo na današnji dan 157. obljetnica rođenja velikog hrvatskog geologa i paleontologa Dragutina Gorjanovića Krambergera, kome u čast organizira muzej svake godine već tradicionalno dane Dragutina Gorjanovića Krambergera. Naime, drago nam je da se svake godine osvrćemo na ime tog velikog znanstvenika koji je zadužio ne samo naš grad Krapinu i nalazište Hušnjakovo, nego općenito u svjetskim antropološkim krugovima. Kramberger je poznati znanstvenik koji je u stvari istraživao bogatu krapinsku zbirku i upravo zahvaljujući njemu i njegovom predanom radu, obradi zbirke, fantastičnom vođenju terenskog iskapanja na Hušnjakovom brdu, mi danas imamo jednu od najočuvanijih i najobrađenijih zbirki svijeta po kojem smo eto poznati. I dakako da je ovaj novo izgrađeni muzej na neki način i spomen na njega i njegovo ime. U našem parku nalazi se i bista koja je posvećena njemu, a postavili smo je 2006. godine također na okruglu obljetnicu i drago nam je da eto svi naši posjetitelji žive sa time i da možemo na njegov spomen organizirati brojne radionice vezane upravo na temu geologije i paleontologije. Evo, gospođa Krklec, svake godine pripremite brojne aktivnosti. Što ste ove godine pripremili za sve posjetitelje povodom obljetnice? U danima Dragutina Gorjanovića Krambergera svake godine zamislili smo jedan mjesečni program, s obzirom da je sada eto velika sezona dolaska brojnih grupa kod nas u muzeji na nalazište, i upravo ove radionice posvećene su studentskoj populaciji. Dakle, brojni studenti, sada možemo već sa sigurnošću reći i da su to međunarodni dani, s obzirom da imamo studente eto iz Slovenije, Njemačke, eto najavljena grupa iz Londona i tako dalje. Znači, postajemo poprište eto jednog, možemo reći, malog geološkog laboratorija u kojem se može učiti nešto više, dakle izvan učionice. I dakako da u tim programima imamo geološki laboratorij, izrada geološkog stupa, dakle gdje studenti i đaci mogu učiti malo konkretnije o geologiji, o i Hrvatskog Zagorja, a također o stratigrafiji našega nalazišta, i drago nam je da to oni uključuju svoje terenske nastave i da na taj način putem dali radnih listića, eto brojnih interaktivnih radionica mogu popuniti svoje programe. A što ste pripremili za najmlađe? Za najmlađe su tu naravno igraonice, dakle, jer mi imamo i polaznike koji ne znaju još možda čitati ili pisati, ali dakako da eto imamo nove, možemo reći, pješčanike koji su lako pokretni s obzirom na eto vrijeme, da smo sigurni da možemo to obavljati i u zatvorenom prostoru, dakle gdje djeca mogu iskapati različite replike fosilnih nalaza sa Hušnjakovog, onda mogu učiti kako se te kosti čiste, kako se pripremaju za muzejsko čuvanje, mogu se vagati, mogu se mjeriti, crtati, i dakle to je sve ono što vi za različite dobne skupine možete razvijati neizmjerno mnogo programa, a najvažnija je ta interaktivnost djeteta, odnosno učenika sa samim predmetom. Znači, kad eto mali, možemo reći četverogodišnjak, primi neku repliku kosti u ruke, dakle onda on ima jednu viziju, jel, kako je to nekada bilo, odnosno kako je moguće istraživati neki teren, i naravno da kroz taj vid didaktike oni zaista puno nauče i vizualno i taktilno, a to je ono što želimo ovim programima i postići.
Kao što znamo, posjećenost muzeju je velika. Evo, nedavno ste proslavili 400 tisućitog posjetitelja. Pa koliko ste vi osobno zadovoljni posjećenošću? Pa vrlo smo zadovoljni, jer možemo reći da smo i vrlo ponosni da smo zaista, naš muzej ima zavidne rezultate općenito u hrvatskoj muzejskoj praksi, vjerojatno i šire, da smo jedan od najposjećenijih muzeja prirodoslovne tematike u ovom prostoru Europe. A eto, što se tiče hrvatske prakse, dakle, imamo podatke da smo eto na trećem mjestu, znači iza posjećenosti dubrovačkih muzeja i arene u Puli. Dakle, samim time se govori o važnosti i lokaliteta i muzeja. Mi znamo što je jedan kruzer koji uđe u Dubrovnik, jel, ili recimo jedan spektakl u areni koji popuni, jel, odmah sa brojem posjetitelja. Međutim, eto, Krapina kao jedan mali gradić koji zaista ima sada velebni muzej, mora biti ponosan eto na to, i drago nam je da je krajem rujna smo dočekali eto tu lijepu okruglu brojku. Praksa našeg muzeja da mi okrugle posjetitelje nagrađujemo, tako je 400 tisućita posjetiteljica bila penzionerka iz Škofije Loke iz Slovenije, i drago nam je da je eto prvi puta penzioner kod nas nagrađen, a pogotovo eto možemo reći strana zemlja, jel, s obzirom da eto najviše stranih posjetitelja upravo dolazi iz Slovenije kao naše susjedne države, i da smo polako počeli vraćati eto i njihove škole, studente, i to je ono što želimo u biti u buduće razvijati, i da kako da se krug naših posjetitelja eto širi, čak možemo reći od Amerike do Kine i Japana. Evo, još ćemo za kraj razgovora istaknuti još jednom do kada vas posjetitelji mogu posjetiti što se tiče obljetnice Dana Krambergera. Dakle, u mjesecu listopadu radimo svaki dan od 9 do 18 sati, zadnji ulazak je u 17 sati, u studenom će to biti sat kraće s obzirom da je i dan kraći, a eto, sve naše aktivnosti, naša događanja, svi naši posjetitelji zainteresirani mogu pratiti na našoj web stranici, i eto, naravno, ako su tu grupe u pitanju, njih je potrebno rezervirati, pogotovo sada u vrijeme ovih brojnih posjeta. Međutim, moram reći da smo vrlo zadovoljni regulacijom i organizacijom ovih posjeta, jer eto, grupe su najavljene, dakle imaju svoje rezervirane termine, tako da neometano mogu obavljati i svoju terensku nastavu. Nema gužve na parkingu, nema prevelike gužve onda na, u muzeju, i tada se to može eto zaista i dobro i kvalitetno odraditi. A mislim da i grupe koje nam se vraćaju samim time pokazuju, a jedan uobičajen prosjek posjeta običnog gosta je da se eto vraća tri puta. To govori eto samo za sebe. Tako je, to govori samo za sebe. Gospođo Krklec, hvala vam lijepo na razgovoru. Hvala i vama.